Dobar dan, ja sam Patrik Ivkić, pravni savjetnik za škola nova vozila u poslovnici Sedski Kraljevci. Ovim putem želim vam prezentirati novo vozilo Škoda Karoq u stil sivoj boji sa 1.5 benzinskim motorom i 150 konjskih snaga. Kod ovog vozila valja istaknuti crne detalje na prednjoj masci, LED svjetla, prednje svjetla za magu, crni vanjski retrovizori koji su isto tako grijani i preklopivi, zatamljena stražna stakla, oznaku modela Karoq na petim vratima. Vozilo posjeduje električno otvaranje i zatvaranje poklopca prtljažnika te rezervni kotač. Isto tako posjeduje kameru za vožnju natrag uz prednje i stražnje parking senzore. Idemo sada do same unutrašnjosti. Ovdje valja istaknuti sportska sjedala, tempomat, virtualni kokpit, grijanje sjedala vozača i suvozača, isto tako grijanje volana. Idemo do stražnjeg dijela vozila. Ukoliko ste zainteresirani za ovo vozilo, slobodno nas možete pozvati na broj 0800 54 32 ili posjetiti u našem prodajnom salonu u Sedskom Kraljevcu, Kobiljačka cesta 101. Srećan pozdrav!